Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 19. srpnja 2024. Matej 12, 1-8. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Što nije dopušteno činiti na dan Gospodnji? Nije dopušteno ići na more ili u planine, a da se prije nije slavila Euharistija. Nije dopušteno raditi kako biste nagomilali više novca. Nije dopušteno izostati se euharistijskog slavlja jer treba pripremiti ručak za prijatelje. Nije dopušteno nogometnu utakmicu smatrati važnijom od Euharistije. Nije dopušteno ostati kod kuće i odbiti ići slaviti Euharistiju jer je vruće ili hladno. Tko ne ide slaviti nedjeljnu misu jer kaže da se želi odmoriti nakon tjedan dana rada, nije shvatio da je pravi odmor u Gospodinu. Naime, on kaže: dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrijepiti. Tko dobrovoljno oskvrnjuje nedjeljni euharistijski stol, nije mio Bogu, stvoritelju svakog naravnog i nadnaravnog dara. Nedjelja je dan u kojem mi kršćani euharistijskim slavljem uzdižemo pjesmu hvale i zahvale Gospodinu za sve što nam je dao na duhovnom i materijalnom planu. Nažalost, statistike nam govore da je samo 6% katolika slavi nedjeljnu Euharistiju. Koliko je katolika nezahvalno prema Gospodnjoj neizmjernoj dobroti. Ima katolika koji kažu: ne idem na misu, ali činim dobra djela. Što reći tim katolicima? Treba reći da pravu ljubav koju smo pozvani davati primamo iz Euharistije koja je sakrament ljubavi. Stoga je Isus rekao: ovo činite meni na spomen. Drugim riječima, ne zaboravite kako sam vas ljubio. I vi činite isto jedni drugima. Amen. Aleluja.